tijeku 18. sjednica Gradskog vijeća. Vijećnička pitanja otvorila brojne teme, budna i rasprava o proračunu. DDS-ovci HDZ-u praštaju jer je Božić. Nastavlja se rat između HDZ-a i Jadrana Barača. Franković i Potrebica ga prozvali savršenim primjerom uhljeba. On poručio da je imao suglasnost za rad i u vodovodu i u vlastitoj tvrtki. Zbog prigovaranja iz klupe umalo izbačen iz vijećnice. Oko 100 dubrovačkih liječnika najavljuje tužbu protiv opće bolnice Dubrovnik zbog neisplaćenih dodataka na prekovremene sate. Dobar večer. Gledatelji, počinje Dnevnik Dubrovačke televizije. Početak 18. sjednice Gradskog vijeća obilježila su raznovrsna pitanja, ali i rasprava o proračunu. Vičanov DDS je podržao Frankovićev proračun, no ne i gradsku upravu, te zamjenicu Orlandu Tokić. Teme vijećničkih pitanja 18. sjednice bile su šarolike. Ponovno se aktualiziralo pitanje azila, spomenika braniteljima Napilama, ali i maskote zimskog festivala, Meda, koji je preseljen Upile. U tijeku je uređenje POS-a, a Sađevce je zanimalo kako će ovo koncesionirano područje u budućnosti funkcionirati. Je li se radi o čisto komercijalnom sadržaju ili nekakvom javnom sadržaju koji će biti na korištenje vlasnicima vezova koje to područje trebaju? Prilikom zadnjih problema sa ovim velikim oborinama vidjeli smo da taj dio baš nije funkcionirao kako treba. Sigurno ono sve što radi Luka Dubrovnik vezano na istezalištu posad će biti nešto što je na korist našim sugrađanima. Ja znam, naučio sam više da vi to gledate sve sa skepsom, ali u konačnici kad to sve skupa se završi vidit ćete da će to biti super. Svakako najvažniji dio sjednice bilo je glasanje u proračunu koje je obilježio istup DDS-ove vijećnice Patricije Mage Vidak. Ona je istaknula kako DDS podržava proračun i gradonačelnika, ali ne i zamjenicu Tokić. Podržavajući ovaj proračun ne znači da podržavamo kompletnu gradsku upravu ili vašu zamjenicu na čije smo vam ponašanje počeli ukazivati prije više od godinu dana. Njezino vrijeđanje, ponižavanje i iznošenje neistina počelo je na projektu Groblja Dubac. Mislim da to što ste pročitali, a što vam je napisano, a ja to ne shvaćam stvarno osobno, više u nekakvom politikanskom smislu, točno opisiva sve ono što se ovih 15 dana događalo. Proračun za 2019. je usvojen, a sažetak ostatka sjednice pogledajte sutra u Dnevniku Dubrovačke televizije. U gradskoj vijećnici ponovno burno i to zbog rasprave između HDZ-a i Jadrana Barača. U pitanje se dovelo poslovanje njegove privatne tvrtke, a gradonačelnik i predsjednik gradskog vijeća nisu štedjeli riječi. Zbog prigovaranja iz klupe Jadran Barač umalo nije izbačen iz vijećnice. Novi radni tjedan započeo je priopćenjem gradskog HDZ-a o privatnoj tvrtki Jadrana Barača, čija je djelatnost, kako su istaknuli, identična onoj koju čelnik SDP-a obavlja u vodovodu. Prozivati ljude koji se zaposlili u gradu Dubrovniku da su oni uhljebi, a istovremeno raditi u vodovodu i imati u opisu sistematizacije svog radnog mjesta identičnu stvar koju si napravio i napisao za svoju tvrtku koju si osnovao je jedna potpuna katastrofa. Barač tvrdi kako HDZ iznosi neistine, te u poslovanju svoje tvrtke ne vidi ništa sporno. Ne kosi se s nikakvim radom u mojem vodovodu, ja se bavim energetskim certificiranjem i to je, ja tu mogu sve priložiti, mogu čak i ući u moje knjige tvrtke ako žele. A ovo što oni rade je sramotno, lažno i mene zapravo žalosti da se oni s time bave umjesto jednim kritičnim temama kao što su projekti gradski, kao što je ova koruptivna afera, da to sami kao preuzmu odgovornost za svoje postupke. HDZ-ovci ističu kako Barač nije imao suglasnost gradske tvrtke za rad u svojoj privatnoj, no on i to osporava. Gospar Barač, nakon što se namjestio na posao u vodovodu, odlučio je u siječnju 2014. godine otvoriti privatnu firmu. I onda bi mi trebali naravno na to zapljeskati, jer ja sam očekivao da u tom trenutku čovjek postaje privatnik. Ne. Ali tada, pa sve do srpnja te iste godine, je to bilo suprotno zakonu o radu. To je bilo, gospar Barač, protuzakonito. A onda u srpnju 2014. godine je dozvoljeno da možete određeni broj manje sati raditi u svojoj firmi. I to je zaista bilo dozvoljeno. E nakon toga
kad smo napisali priopćenje da vi nikad niste dobili suglasnost, vi ste, zamislite, poslali dokument 1.29. rujna, znači godinu i dva mjeseca nakon toga, ste poslali suglasnost navodno potpisanog gospodina Miškovića, godinu i dva mjeseca nakon što ste protuzakonito bez suglasnosti dodatno radili, da imate suglasnost radi. Rasprava se proširila i na nedavne istupe Barača u javnosti, zašto će najavio i potrebica biti nagrađen tužbom. Čelni ljudi HDZ-a nisu štedili riječi, a Barač se nije uspio iskontrolirati, pa je u jednom trenutku u jeku prozivki zamalo i izbačen iz vijećnice. Kolega, oduzimam vam riječ. Ako nastavite, nažalost, morat ću poslati zaštitare i dali ću vas sa sjednica. To zaista ne bi volio raditi. Pa mi znači nismo došli do toga. Imate proračun, razgovarajte o temama koje hoćete, imate tri teme vodovoda, objasnite sve. Ali nemojte s klupe, molim vas. Nesvakidašnja odluka suda pretvara se u veliki financijski udar za Dubrovnik. Grad mora platiti odštetu sarajevskoj tvrtki kojoj je imovina u obliku drvene građe uništena dok se grad branio i proživljavao najteže trenutke tijekom Domovinskog rata. Općinski sud u Dubrovniku donio je presudu protiv grada Dubrovnika i Republike Hrvatske, prihvativši tužbeni zahtjev sarajevske tvrtke Šipad Export Import. Drvena građa u vlasništvu tvrtke za vrijeme rata je uništena i nestala u Dubrovačkoj luci. Na današnjoj sjednici gradskog vijeća gradonačelnik je prokomentirao nepravomoćnu presudu. Prvostupanski je taj spor, vidjeli smo, grad Dubrovnik izgubio i rečeno je da bi grad Dubrovnik i Republika Hrvatska trebali nadoknaditi navedeno. Iako Zavod za obnovu nije mu grad Dubrovnik u tom vremenu bio osnivač, nego isključivo Republika Hrvatska. Zavod za obnovu tada je naložio da se dio sporne drvene građe iskoristi za zaštitu spomeničke baštine od granatiranja, što je i učinjeno, dok je ostatak građe kasnije izgorio u luci. Je uistinu zabrinjavajuće ovakva jedna presuda. Naime, ta drvena građa se koristila, taj jedan manji dio drvene građe se koristio za zaštitu spomeničke baštine grada Dubrovnika. Grad je bio napadnut, kao što znate, prije par dana smo obilježili uspomenu na 6.12. i na sva ta događanja. Ta drvena građa bi svakako bila izgorila u luci, koja je onako cijela izgorila. Unatoč trenucima koje je grad proživljavao prema prvostupanskoj presudi na koju je već uložena žalba, Dubrovnik bi sarajevskoj tvrtki trebao isplatiti 3,3 milijuna kuna odštete. Umjetnička galerija Dubrovnik novog ravnatelja ili ravnateljicu trebala bi dobiti tek po novoj godini. Naime, natječaj koji je raspisala ova institucija nije bio dobro iskomuniciran, te je poništen. Do ove situacije došlo je zbog formalne proceduralne greške, jer natječaj raspisuje upravno vijeće galerije, a ne sama institucija. Novi natječaj je objavljen u najkraćem mogućem roku. Iz tog razloga je upravno vijeće na svojoj sjednici donijelo odluku o poništenju ovog natječaja, raspisivanju novoga koji je sada aktivan i koji će trajati 4 tjedna. Dakle, ostavlja dovoljno vremena da se potencijalni budući prijavitelji pripreme kvalitetno i dostave 4-godišnji program. Ovoga puta natječaj za prijavu kandidata će biti otvoren 30 dana, što ističe Tepšić i odgovara pripremi jednog kvalitetnog i ozbiljnog programa, te je grad Dubrovnik podržao ovakvu odluku Upravnog vijeća umjetničke galerije. Natječaj treba biti usklađen sa statutom i novim zakonom o muzejima, objasnila je predsjednica Upravnog vijeća umjetničke galerije Dubrovnik. Obzirom da se novi ravnatelj, odnosno ravnateljica umjetničke galerije Dubrovnik, bira i na temelju 4-godišnjeg predloženog programa, bili smo mišljenja da je za taj program premalo 2 tjedna trajanja natječaja, pa novi natječaj traje 4 tjedna. Uz opću zdravstvenu sposobnost, stručnu spremu i stečeno iskustvo, kandidati moraju posjedovati i stručne, radne i organizacijske sposobnosti, a nakon što upravno vijeće izabere najboljeg kandidata, predložit će ga gradskom vijeću na imenovanje za razdoblje od 4 godine. Oko 100 liječnika Dubrovačke bolnice najavilo je tužbe zbog neisplate prekovremenih sati. Ističu, zakinuta su im radnička prava. Neisplata prekovremenih sati za rad i trud liječnika rezultirat će tužbom protiv zdravstvenih ustanova diljem Hrvatske, pa tako i Opće bolnice Dubrovnik.
Što se tiče tih prekovremenih sati, moramo naglasiti da većina liječnika koji dežuraju konkretno u Općoj bolnici Dubrovnik znaju prikupiti unutar mjesec dana oko 50 sati prekovremenog. Prekovremeni sati trebaju biti plaćeni adekvatno kako se obračunava zapravo preko kolektivnog ugovora. To nije rađeno i to je kršenje radničkih prava. Ovdje se ističe ravnatelj bolnice radi o odnosu obračuna plaćana koje nisu utjecale uprave ni pojedine bolnice i to traje od 2014. Mislim da te tužbe bi trebali ići na drugu adresu, a ne na bolnice, na onog drugog potpisnika. A to je? A to je Ministarstvo zdravstva, tadašnje koje je potpisalo ugovor. Bekić se sada nalazi u jednoj nezgodnoj situaciji s obzirom da obnaša dvije dužnosti, jer osim što je ravnatelj, radi i kao liječnik. Mislim, jasno da kolegama na jedan način treba dati potporu, a s druge strane žalosno je da bolnice u ovakvoj jednoj priči ostaju same na vjetrometine. Hrvatska liječnička komora angažirala je odvjetnički ured iz Rijeke koji ih zastupa preko Croatia osiguranja. Bekić ističe kako tužbe moraju biti poslane do kraja godine kako ne bi nastupila zastara. Zbog izvođenja radova na izgradnji javne rasvjete naselja Lozica predjela Mirinovo uvešće se privremena prometna signalizacije. Detaljnije donosimo u kratkome informativnom bloku vijesti. Danas se obilježava Međunarodni dan ljudskih prava, a ujedno i završava međunarodna kampanja 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. Obilježavanjem Međunarodnog dana ljudskih prava se jednoznačno ističe značaj Opće deklaracije o ljudskim pravima u navođenju činjenice da se ljudska bića rađaju slobodna i jednaka u dostojanstvu i pravima. Od srijede 12. prosinca do petka 21. prosinca zbog izvođenja radova na izgradnji javne rasvjete naselja Lozica, predjela Mirinovo, uvešće se privremena prometna signalizacija. Radovi će se na dijelu bivše županijske ceste odvijati u fazama i to na način da će se zauzimati dio sjevernog prometnog traka u dužini od 270 metara. Zanimljiv blagdanski program ove zime ponudili su jadranski luksuzni hoteli i to u kultnom dubrovačkom hotelu Excelsior. Program traje do 6. siječnja, a Dubrovčani kao i svi posjetitelji moći će uživati u koncertima, gastronomskim delicijama i neizostavnom proslavom nove godine. Sutra na programu Dubrovačke televizije od 20 sati budite uz društveno-političku emisiju Točka gledišta o odluci Povjerenstva za sukob interesa u slučaju Orlande Tokić, kaznenim prijavama oporbe i ostalim aktualnostima raspravljaju HDZ-u Marko Potrebica i Maro Kristić iz Mosta. I ove godine u Uvali Lapad održan je tradicionalni humanitarni teniski turnir na kojem se okupio veliki broj igrača i igračica. Povodom božićnih blagdana i Svetog Nikole, tenis klub Dubrovnik je po šesti put organizirao humanitarni teniski turnir Family Tennis Cup. Mi svake godine organizujemo ovaj Family Tennis Cup gdje se prikupi otprilike negdje oko 4-5 tisuća kuna i sva sredstva koja se prikupe idu u jednoj familiji kojima je ta zaista pomoć potrebna u ovim trenucima. Znači, evo, božićne su blagdani i onda mi to doniramo isključivo samo za familiju koja je to potrebno. Moto turnira je da cijela obitelj zaigra tenis, provede dan u druženju na svježem zraku uz kolače, čaj i kuhanu vinu, a pritom da se ostvari zajednički humanitarni cilj. Pa ja sam odrasla u tenis klubu i provela sam tu krasno djetinjstvo i mladost. I ovakvim turnirima, ovakvim akcijama htjela bih približiti djeci kao prvo tenis, kao drugo pripadnost jednom klubu i da se zabavljaju, a isto tako da pomažemo drugima koji nemaju. To je cilj ovoga turnira. Sunčana nedjelja na lapadskim teniskim terenima privukla je više od 100 djece, a neka od njih približila su nam zašto su ovdje i što ovaj turnir za njih znači. Meni je jako lijepo, sviđam se što Sveti Nikola dijeli poklonovi, mali igraju tenis, mi igramo veliki tenis, jako mi je lijepo, tako. Zato da se malo zabavim, zato što je prekrasan dan da igramo, a usput pomažemo jednoj obitelji, tako da mi se zabavljamo, a zapravo radimo humanitarno. Pa sudjelujem, treniram 6,5 godina i sudjelovao sam na dosta ovakvih turnira. Sport.
Što je dobro ono ako treniraš nešto? Pa ne znam, za mene to dulji život. Pozitivna nedjelja uz igru Smijeh i druženje šesti je put za redom pred božićne blagdane ispunila i svoju humanitarnu svrhu. I bilo je to sve u Dnevniku, poštovani gledatelji. U nastavku slijedi povratak u gradsku vijećnicu gdje je u teku 18. sjednica gradskog vijeća. Do sutra, srdačan pozdrav!